Mjesni odbor Hatera je ime zajednice u nastajanju, tako smo to nazvali i željeli smo malo insinuirati na sve te funkcije koje zapravo mjesni odbor uzima, jer smo se većinom tih pitanja zapravo iz jurisdikcije mjesnih odbora i mi kao inicijativa i kao udruge i kao pojedinci bavili cijelo ovo ljeto. Dakle, mapirali smo koji su problemi prostora, pokušavali smo ih nekim sitnim i jeftinim intervencijama oplemeniti, pokušali smo dovesti neke održive zelene prakse, oslikati ih, urediti neke klupice, koševe za smeće i zapravo najbitnije od svega zapravo malo aktivirati zajednicu i staviti ovaj prostor Hartere, Vodovodne i Ružićeve na mapu grada. Reći, ovdje je prvi portal prema prirodi, ovdje je zeleni krajolik, savršeno mjesto za rekreaciju, pogotovo u vrijeme korone, i savršeno mjesto za razni tip kreativnosti koje mladi, stari i djeca mogu izvoditi. Na ovoj tu smo lokaciji primijetili da nema dovoljno sjedećih mjesta, a čim nema sjedećih mjesta zapravo nemate mjesto za okupljanje, nemate mjesto za razmjenu ideja i samim time nemate mjesta za napredak nekog kvarta. Ovdje smo zato napravili dvije klupice. Drago nam je da smo svjedočili zajedno ovom tu otparkiravanju masovnom koji se događa svaki radni dan. Baš zbog tog problema sa parkiranjem, kojim se stranci pogotovo ne mogu dovoljno načuditi kad dođu u Ružićevu za vrijeme radnog vremena, prošli smo cijelu zonu i mapirali sve napuštene natpise koje se nalaze kroz Ružićevu i Vodovodnu ulicu. Riječ o projektu koji je dio programskog pravca Slatko i slano Rijeke 2020. Na njemu su djeluje niz velikih i malih partnera. Među takozvanim velikim partnerima svakako je to Goethe Institut Hrvatska, CETKU, znači Institut za kulturu i urbanizam iz Berlina, City Toolbox iz Ljubljane. I ovo je u principu završetak jednog ciklusa projekta Kvartera kojim smo se bavili godinu i pol dana, pa smo željeli te rezultate tog projekta, neka sva saznanja o ovom prostoru, podijeliti i sa gradskom upravom, gradonačelnikom i svim našim važnim gostima. Ovo što radite je odlično, jer prije svega skrećete pozornost velikog dijela ljudi koji nisu niti svjesni činjenice što imamo tako rekuć u centru grada, dakle da možda svega 500 metara od Titovog mosta preko koga su valjda svi prošli milion puta, postoji taj kanjon Riječine sa predivnim geomorfološkim oblicima, sa životinskim svijetom, sa biljnim svijetom i koji je idealan kao nekakav početak šetnje prema dalje uz kanjon Riječine. Problem Rijeke je što je mali grad za toliko puno industrijske baštine koju treba staviti u funkciju i zbog toga je svaka ovakva inicijativa koja se bazira na dobrovoljnom radu, na entuzijazmu, dobrodošla. Dugo nisam bila u Vodovodnoj, ali sam islikavala sam 100 slika, fenomenalno mi je, kao da sam negdje u Londonu. A pogotovo s ovim muralima što su oni stavili, stvarno nešto lijepo, slikovito, divno, evo ga, pohvale.